Pa lijepi pozdrav svima. Ja ću sutra biti doma, kući, u obiteljskom okruženju, uz možda kumove prijatelje koji će doći. Još uvijek, kažem, ima manje djece koji ne mogu samostalno izići, pa ćemo biti kući, evo, u jednom okruženju i dočekati, nadajmo se, puno bolju 2021. godinu. Svim Livanjkama i Livnjacima, svim ljudima zaželim sve najbolje u novoj nadolazećoj 2021. godini, prije svega sreće, zdravlja i veselja i da nas mimoiđe ova pandemija korone, da možemo normalno živjeti, prodisati punim plućima, a Livnu želim doista bolje dane.